Pa onaj ko misli da je ovo referendum za ili protiv istospolnih zajednica, taj ili griješi ili jako naivan. Ovo je referendum u kojem zapravo odlučujemo o pravima svih nas. Pravima da nam bilo kakve udruge ili inicijative ne mogu zavirivati u krevet, ne mogu ulaziti u stanove, određivati kako ćemo živjeti i ne mogu nam određivati kako ćemo odgajati našu djecu u našim stanovima i našim kućama. Zato je vrlo bitno glasati protiv, jer ako oni pobjede, utura će nas u grob iz kojeg se nećemo iščupati jako, jako dugo vremena. Glasat ću protiv, jer smatram da svi ljudi, sva naša braća i sestre imaju pravo i zaslužuju i ljubav i sreću i da im nitko ne bi trebao željeti ta prava oduzeti. U takvom svijetu ja želim živjeti. Važno je 1.12. da glasate protiv, zato u ovom slučaju protiv znači za ljubav, za toleranciju, za demokraciju, za građansko društvo, za potpuno ravnopravnost svih ljudi. Smatram da se tih 47 miliona moglo puno pametnije uložiti i pozivam sve ljude koji su zdrave, pameti i koji ne mrze nikoga da izađu i da glasaju protiv tog, pa usudio bi se reći, klerofašističkog referenduma koji nam se nameće. Brak nema opće potrebe štititi temeljnim i vrhovnim zakonom Hrvatske, zato što brak uopće nije upitan. Ja sam bila u braku i nitko mi nije rekao, kako se možeš udati za tog muškarca. Dakle, to je čisti spin. Ustav štiti obitelj. Obitelj nije samo mama, tata i dijete. Obitelj je moja obitelj, ja i moje dijete. Obitelj mojih prijatelja gdje on živi sam sa troje djece. Obitelj su i moji prijatelji koji žive nevinčano, obitelj su i moji prijatelji koji imaju usvojenu djecu. Dakle, ja ću glasati protiv jer želim da svi imamo jednaka prava, da moje dijete jednog dana ima slobodu izbora, da ga niko ne diskriminira zbog njegovih preferencija spolnih i bilo kojih ljudskih. I zato ću glasati protiv jer ja doista ljubim bližnjeg svog. Dragi građani, 1.12. nisu izbori i ne glasamo za ničije fotelje, glasamo za slobodu protiv svake diskriminacije, glasamo za ljudsko pravo na izbor.